Dobrodošli u školu za život. Ovo je video tutorial o alatu Flipgrid. Flipgrid je platforma za video diskusije i za formativno ocjenjivanje učenika. Da bismo ga mogli koristiti, potrebno se registrirati. Ovako izgleda korisničko sučelje nakon registracije. U prvom dijelu izbornika koji se nalazi na vrhu možemo vidjeti sve naše aktivnosti. U drugom dijelu se nalaze takozvani gridovi koje smo napravili i teme koje smo pripremili za naše učenike. U trećem dijelu je popis gridova ili tema drugih kolega iz drugih dijelova svijeta koje možemo koristiti za inspiraciju, a možemo ih jednostavno i podijeliti s našim učenicima. Četvrti dio rezerviran je za povezivanje s učiteljima iz drugih dijelova svijeta. Pogledajmo sada kako izgleda stvaranje novog grida, odnosno dodavanje novih tema. Grid označava zajednicu koju stvaramo za učenike, a grid se može sastojati od nekoliko različitih tema. Možemo dodati koliko god želimo tema. Kad podijelimo grid s učenicima, oni će moći sudjelovati u svim temama koje se nalaze u tom gridu. Naprimjer, u ovom probnom gridu imamo tri teme, u ovom imamo tri teme, u ove dvije. Ako podijelimo ovaj grid s učenicima, oni će moći sudjelovati u svim ovim temama. Grid se stvara klikom na New Grid, pri čemu se otvara izbornik u kojem najprije moramo odrediti vrstu zajednice koju stvaramo. Možemo odabrati između načina pristupa naših učenika. Naprimjer, mogu se priključiti toj zajednici putem svoje školske adrese, naprimjer škole HR. Ili možemo odabrati da to bude popis učenika u nekom razredu, pa će moći pristupiti samo oni učenici koji su na popisu. Potrebno je imenovati grid, to može biti naziv razreda, može biti i naziv teme koju radimo s učenicima. Zatim se automatski generira kod koji će se podijeliti učenicima i putem kojeg će oni moći pristupiti ovom gridu. On se može i kastomizirati, dakle možemo ga ovdje zamijeniti i Flipgrid će nam odmah javiti je li taj kod slobodan ili nije. A na kraju možemo i dodati neku sliku tako da odaberemo jednu od ponuđenih i kliknemo Next. Budući da smo odabrali popis studenata, onda je sad tu potrebno dodati popis učenika u tablici koju imamo ili možemo unositi ime i prezime učenika ukoliko ih imamo manje. Ako smo se odlučili za školsku domenu, onda trebamo ovdje unijeti sve one domene koje prihvaćamo kod naših učenika. To može biti, na primjer, kod nas škole HR. I nakon što smo to završili, možemo pokrenuti grid. Kasnije možemo mijenjati neke postavke. Automatski se izgenerira kod koji učenici mogu koristiti za pristup na mobilnim uređajima ili također web adresa koju mogu koristiti na računalima. Čim smo izradili grid,
imamo dvije teme koje su mogu biti aktivne ili neaktivne, a možemo i mi sami dodati novu temu. Za pokretanje nove teme potrebno je odgovoriti na neka pitanja i ispuniti ovaj obrazac. Najprije ćemo dati temu. Zatim odrediti vrijeme koje će učenicima biti na raspolaganju da bi objavili svoj video odgovor. Vrijeme može biti od 15 sekundi pa sve do 5 minuta. Kratak opis. Zatim možemo odrediti je li potrebna moderacija svakog videa ili učenici mogu objaviti svoj video čim ga snime. Ako je potrebna moderacija, onda znači da će učitelj prvo pregledati video prije nego se objavi. Sljedeće što određujemo je status teme. Tema može biti aktivna ili neaktivna, a može biti i smrznuta. Frozen znači da učenici mogu gledati video sadržaja, ali ne mogu snimati. Moguće je također ovdje odrediti datum kada će ta tema postati vidljiva učenicima. Naprimjer, možemo je pripremiti nekoliko dana ranije, a ona automatski postaje aktivna u tog datuma kad smo odredili. Zatim možemo dodati sliku ili GIF ili neki emotikon. Ako smatramo da bi učenici bolje odgovorili na pitanja uz pomoć nekog dodatnog materijala koje se nalazi negdje na internetu, možemo ovdje staviti poveznicu ili više poveznica. Učenicima možemo dozvoliti da na svoj video stave naljepnice ili crteže ili ništa od toga. Možemo također im omogućiti da stave emotikone ili lajkove na videe svojih kolega. Moguće je vidjeti koliko puta je poneki video pregledan. Zatim može se omogućiti da učenici jedni drugima daju odgovore i također mogu na video koji objavljuju dodati i naslov. Budući da je Flipgrid alat za formativno ocjenjivanje, moguće je koristiti već unaprijed pripremljene rubrike za ocjenjivanje učenikovog rada. Ako nam ova osnovna povratna informacija nije dovoljna, možemo je urediti i dodati druge kriterije, dati naziv kriterija, opis kriterija i odabrati minimalni i maksimalni broj bodova koji učenici mogu dobiti. Nakon unosa svih podataka, stvaramo temu. Dobivamo link kojim učenici mogu pristupiti. Prva ova poveznica je poveznica za grid u kojem se nalaze i druge teme, a donja poveznica je poveznica koja učenika vodi direktno na ovu temu. Kad dođe na stranicu na kojoj se nalazi ta tema, učenik se mora logirati sa svojim škole.hr računom i otvara mu se mogućnost za snimanje video odgovora. Moguće je također dodati i video koji se nalazi na našem računalu, a također dodavati i neke zabilješke. Klikom na ovaj veliki gumbić započinje snimanje. Sad je kamera isključena.
Ako ovdje vidimo koliko vrijeme trajanja snimanja, ako nismo zadovoljni, jednostavno kliknemo na ovaj koš, a ako smo zadovoljni, kliknemo na next. Pregledamo. Možemo dati naslov. Možemo dati također neku datoteku kao prilog. Dodati opet neki papirić, stiki. Izrezati neki dio kad želimo. Spremiti video na naše računalo. I ako smo gotovi i zadovoljni, onda možemo još napraviti i selfie. To će biti ona početna fotografija na videu. Možemo dodati našu sliku. I na sliku dodati neke emotikone. Budući da je ova tema postavljena tako da je potrebna moderacija učitelja, ovaj video neće se pojaviti dok ga učitelj ne odobri.